Pozdrav svima. Evo nekoliko stvari koje jednostavno ne bi smjeli raditi sa betonom. Što sam vidio uživo na stotine puta. Evo, prva stvar je da nikako ne smijete dodavati vodu u beton po osjećaju. Jer kad dodajete vodu, samim time slabite i čustoću betona. Jer beton nije ni juha ni gulaš. I svaka kap vode mora biti precizno odmjeren. Druga stvar je stari cement. Evo, recimo, imate vreću koja vam stoji 15 dana otvorena ili negdje stoji u vlažnoj prostoriji. Taj cement više nije iskoristiv. Mislim, možete ga vi dodati, ali beton će vam izgledati lijepo, ali sama čustoća neće biti dobra. Treća stvar je da nikako ne betonirate po vrućini. Znači, kad su temperature negdje iznad 30 stupnjeva, tada se ne preporučuje izlijevanje betona, jer beton tada nema vremena za hidrataciju, brzo se površinski suši i dolazi do pucanja, mikropukotina. Ako već morate izlijevati, onda preporučujem da koristite dosta vode, nekakve plahte da se zaštitite od direktnog sunca i da koristite usporivač koji će usporiti samo vezanje betona. Isto tako, to je četvrta stvar, da ne miješate beton odokativno. Znači, beton ima svoj recept, znači koliko ide agregata, koliko ide cementa, vode i aditiva. Znači, ako ste stavili više cementa, to ne znači da će vam beton biti bolji, može vam biti samo skuplji. Znači, u betonu je važna preciznost. I zadnja, peta stvar je njega betona. Znači, beton morate njegovati, a njeguje se sa vodom. Znači, nakon izlijevanja betona, pa barem 6-7 dana je potrebno polijevanje iz razloga da beton ne ispuca, a pogotovo u ljetnom periodu. I to je to. Znači, to su sve sitnice, ali te sitnice odlučuju da li će beton trajati 50 godina ili će trajati 5 mjeseci. Eto, ukoliko vam se sviđa ovo što ja radim, možete se pretplatiti na moj kanal i hvala vam što ste gledali video. Pozdrav!